Dobro jutro, poštovani kolege i dragi naši gledatelji. Javljamo se iz Kaštel Sućurca, dakle, pored Kaštelanskog zaljeva. Iza mene uspavani Split, danas Kraljevski grad, upravo zato jer je danski kraljevski par u gostima u posjetu u Splitu nakon jučerašnjeg obilaska Trogira. Dakle, kraljica Margareta II. I princ Henrik spustili su se tijekom svog posjeta Hrvatskoj u naše južne dijelove. Danas će obići da kako Split zajedno sa svojim domaćinima. Pretpostavljam da neće propustiti obilazak Dioklecijanove palače. Zanimljivo je kazati kako je obnova fasade jugoistočne kule u Dioklecijanovoj palači privedena kraju. Dakle, uklonjena je mreža sa skela. Pretpostavljam da vidite te snimke, kako bi se zapravo vidjela fasada u cijelosti. Skela je ostavljena kako bi konzervatori mogli nakon potpunog uvida zaključiti imali još potrebe za nekim dodatnim radovima. Dakle, kula će blistati svim svojim sjajem, kao što meni suze idu zbog bure koja u Kaštelima jako puše, ali zbog nepostojeće frizure to vi ne možete vidjeti. Kažemo i tome kako je lijepa vijest stigla iz Biograda na moru. Naime, počeo je 16. Biograd Boat Show i ovoga puta tisuće ljubitelja nautike obići će njegove gatove. Kažemo da su tu brojni sadržaj i plovila, neka od njih imaju cijenu čak veću od 800 000 eura. Biograd na moru bit će dakle mjesto za 6 svjetskih i 13 hrvatskih premijera novih zanimljivih plovila. Važno je naglasiti kako tu svoje mjesto nalaze i hrvatski brodograditelji koji su sa svojim proizvodima, cijenom dakako dostupniji i domaćim ljubiteljima nautike. A zanimljiva vijest jučer je stigla iz Splita, točnije iz Splitskog hrvatskog narodnog kazališta. Tu je imenovan svečano novi rektor Splitskog sveučilišta, dr. Šimun Anđelinović, ugledni splitski liječnik i profesor. Najavio je zanimljive stvari vezano za Splitsko sveučilište. Kaže, bit će energičniji i vezat će studente, odnosno nastavu, uz više radnih aktivnosti, dakle, tijekom obrazovanja. A mi ćemo za otprilike sat vremena ostati u Kaštel Sućurcu, popet ćemo se iznad Jadranske magistrale i posjetit ćemo jedini županijski azil za životinje. Do tada, uz buru, lijep pozdrav! Azil za pse, azil za napuštene, odbačene, zaboravljene životinje u Kaštel Sućurcu, jedini takav na području Splitsko-dalmatinske županije. Pretpostavljam da nam psi neće ometati jutrošnje uključenje. Evo, idemo odmah do inicijatorice ove lijepe priče, doktorice Zdenke Filipović. Dakle, evo, ovaj mali pas traži gazdu, jel? Da, traži svog udomitelja. Najprije dobro jutro svim slušateljima Hrvatske radiotelevizije. Drago mi je da sam konačno uspjela realizirati svoju trogodišnju inicijativu koju sam započela zapravo preko Zaklade za zaštitu životinja koju sam osnovala prije 3 godine i osnovni cilj zakladi bio je upravo izgradnja no-kill skloništa. Konačno sam to realizirala i naravno u ovom trenutku sam u, reklo bi se to, porođajnim mukama. Jel? Koliko je trenutačno udomljeno pasa u vašem skloništu? Sklonište je tek počelo raditi. Preko zaklade je udomljeno oko 150 pasa recimo u periodu od 2 godine. A sad, kad je sklonište, još nije udomljen ni jedan pas, zato što sklonište ima jednu proceduru karantene i nekakvih pretraga vezani za zdravlje životinja, tako da sklonište zapravo ima jedan malo dugoročniji tijek, ne može se životinja odmah udomljavati. Kad govorimo o izgubljenim psima, kažemo i to kako je proteklih godina tijekom turističke sezone najviše takvih slučajeva bilo kad bi ljudi odlazili na ljetovanje, onda bi pustili pse na ulicu. Pa moram reći da se taj trend promijenio, da to više nije tako, jer svi vlasnici svojih životinja ih moraju cijepiti, mikročipirati i taj čip je recimo jedan dobar način da se dođe do vlasnika životinje i da se on, ako je to potrebno, i procesuira. Međutim, ima puno napuštenih mladih pasa za koje se ne može dokazati ko su njihovi vlasnici ili ih jednostavno nemaju. Evo, kad naši gledatelji bace pogled na pse koji su oko nas,
Ima tu, čini mi se, i vrlo rasnih životinja. Pa ovdje nijedna životinja nema pedigre, pa ne bi mogli govoriti o tome da su rasni. Međutim, ovdje ima interesantnih životinja i u zadnje vrijeme je trend da se smatra da su čak i mješanci inteligentni, interesantni ili ljudi jednostavno imaju senzibilitet prema napuštenim životinjama, pa se taj trend promijenio. Puno više ljudi se odlučuje udomiti napuštenu životinju. Žele i vaši psi ući u našu emisiju. U kadar. Da, u kadar. Da. Upravo uz njih ćemo vas zapravo pozdraviti. Kažemo u Sućurcu, u odnosu na neke druge pozicije, rekao bih idealni uvjeti, jel tako? Pa evo, sad rekla sam vam već na samom smo početku, ovdje je sad potreban rad volontera, ekipiranje radnika, djelatnika i ljudi koji se znaju i vole baviti životinjama. Doktorice Filipović, hvala vam lijepa, a poštovani gledatelji, uz malog crnog psa i mi vas jutros srdačno pozdravljamo.